a uskoro stižu prvi neslužbeni rezultati izbora. Odmah nakon toga, uživo u Gospiću, razgovaramo s novim gradonačelnikom. A žene u politici, posebno u Europi, sve su dominantnije. No što je s Hrvatskom? Na europskim izborima svi su se pridržavali ženske kvote, odnosno imali su najmanje 40% žena na svojim listama. No na parlamentarnim izborima nismo se proslavili. Zato strankama prijete paprene kazne, ali što to znači u praksi? Sve je to istražila Ana Mlinarić. U saborskom klubu Možemo 10 je zastupnika, a 8 su žene. Jedina su stranka koja je zaradila prekršajnu prijavu, jer su na listama za prošle lokalne izbore imali više žena od zakonskog minimuma. Sud je naravno ispravno, ja bih rekla, zaključio da to nije problem i nismo osuđeni. Kazne će se pisati i za nedavne parlamentarne izbore, a evo najgorih. Karolina Vidović-Krišto, koja danas pred kamere ne želi na čak 10 od 11 lista, nije imala dovoljan broj žena, pa joj prijeti kazna od vrtoglavih 66.000 eura. Samo malo manje mogao bi platiti HDZ, koji se zakona držao u samo dvije izborne jedinice. Iako imaju više od 220.000 članova, njihovim listama vladaju muškarci. Danas za izjavu nedostupni, premijer se branio u kampanji. Moramo uključiti i one koji su u vodstvu stranke, i županijski čelnici, i članovi vlade. 151 mjesto nekada nije dovoljno da popunimo sve ono kako bi bilo idealno. Sudska praksa je neujednačena. Zaključujemo iz ove 4 presude vezane za lokalne izbore 2021. koje su nam bile dostupne. Sud u Vinkovcima proglasio je krivim koaliciju HDZ-a, HSS-a i konzervativne stranke, a svaka je morala platiti 20.000 kuna. Što je nažalost bilo gotovo i nemoguće, jer se radi o općinama sa, ne znam, 800.000 do 1.200 stanovnika, jako je teško da ima 40% žena. Međutim, platit ćemo sve kazne kako sud odredi i nemamo se namjeru žaliti. Sud u Karlovcu Živi zid je kaznio s 2.300 eura, ona je u Sinju, Hrvatsku stranku prava, samo s 800. Najbolje je prošao zagrebački župan Stjepan Kožić, koji nije platio baš ništa. Sud je uspio uvjeriti da do izbora nije izgradio stranačku bazu, pa zato nije mogao kandidirati dovoljan broj žena. Vjerojatno bi trebala veća kazna, s druge strane bi trebalo provođenje tih kazni. To je, oni nađu sve moguće varijante da i to što nije visoko ne plate. Povjerenica za ravnopravnost spolova predlaže par nepar model, kako liste već dva izborna ciklusa slaže SDP. Stranke vole nakrcat žene, da tako kažem, na dno liste i onda ulaze muškarci. U ovaj saziv Sabora izabrano je samo 3 zastupnice više nego prije 4 godine, njih 37. Neke su ušle kao zamjena izabranih zastupnika, pa je slika tek malo bolja. No u Hrvatskom saboru žene i dalje čine samo trećinu zastupnika. Neodređen broj suradnika i svi skupa na